Kako povećati cervikalnu sluz? Ako pokušavate začeti i obično ne opažate plodnu cervikalnu sluz tijekom ovulacije, važno je saznati kako to ispraviti kako biste povećali šans začeća. Cervikalna sluz ima veliku ulogu u trudnoći, budući da prava količina i konzistencija omogućuju putovanju spermija do vrata maternice tijekom ovulacije, što znači da nedostatak sluzi smanjuje mogućnost oplodnje. Srećom, postoji mnogo načina za povećanje cervikalne sluzi, počevši s promjenom u prehrani. Odustajanje od nekih navika i prikupljanje pozitivnih navika također može pomoći u tom nastojanju. Osim toga, Postoje dodaci za koje se zna da povećavaju razinu cervikalne sluzi u roku od nekoliko mjeseci, tako da imate na i bulje šanse za začeće. Jedan od najlakših načina za povećanje cervikalne sluzi je da ostanete hidrirani pijući više vode. Suha cervikalna sluz je često rezultat suhog tijela općenito, tako da ovaj osnovni savjet može riješiti problem. Još jedna izmjena je dodavanje zelenog čaja u prehranu jer mnoge žene tvrde da uzimanje ovog napitka od menstruacije do ovulacije može pomoći u povećanju sluzi cerviksa. Osim toga, pomoću lijeka za iskašljavanje kašlja, kao aktivnog sastojka, guajfenesin, može razrijediti i povećati sluz. Možete uzeti oko dvije čajne žličice tri puta dnevno nekoliko dana prije ovulacije, ili možete uzeti tabletu svaki dan. Ovi savjeti su obično na ibolji započetak za početak tijekom potrage za više cervikalne sluzi, budući da su jeftini i obično nemaju nuspojava. Neke žene pokušavaju zatrudnjeti još uvijek puše. Ne samo da je ovo loša navika u trudnoći, već može i sušiti i cervikalnu sluz, što je dobro da se dobro prekine prije nego se pokuša začeti. Pretjeran unos kofeina također se obično mršti kada se pokušava začeti jer je diuretik, što znači da dehidrira tijelo. Ne morate potpuno prestati uzimati kofein, ali pokušajte ga ograničiti na manje od 300 mg dnevno. Također, popite jednu dodatnu čašu vode po napitku s kofeinom kako biste ostali hidrirani. Sljedeći ove savjete možete povećati cervikalnu sluz i poboljšati cijelokupno zdravlje. Na tržištu postoje neki lijekovi za koje se zna da povećavaju cervikalnu sluz. Na primjer, možete uzimati do 3000. godine miligram ulja večernje jaglaca svaki dan, počevši tijekom razdoblja i završavajući ovulacijom. Također možete razmisliti o uzimanju learginina. arginina koji je poznat po povećanju dušičnog oksida, što rezultira proširenim krvnim žilama i povećanom cervikalnom sluzom. Ove proizvode možete kupiti bez recepta, ali ako niste sigurni trebate li ih uzeti, na i prije se obratite svom liječniku.